pati bez suza, živi bez psovke i budi mirno nesretan. Tašte su suze, a jadikovke ublažiti neće gorki san. Tonka Pezelj, Imotske gore list, najmlađe osmo dijete Marijana i Bare, rođena 20. rujna 43. godine u Ričicama, općina Imotski. Četiri razreda pučke škole završila je u rodnom selu. Ističe učiteljicu Danicu, koja je imala presudnu ulogu u njenom životu, koja je podupirala i isticala dječju znatiželju i ljubav prema knjizi i školi. Školovanje nastavlja u Imotskoj, u prvoj slavnoj gimnaziji na svitu, gdje se učilo postavljati pitanja, promišljati, zaključivati i stvaralo se misleći na ljude, a sve pod krilaticom mogu ja to. Na Filozofskom fakultetu u Zagrebu diplomirala je hrvatski jezik i književnost te francuski. 68. godine teško nalazi posao, prvo u učiteljskoj školi u Bihaću i onda joj francuski otvara vrata u Šupu u Sisku, gdje će raditi 6 godina. Život ju je usmjerio na Banovinu, gdje će provesti najradosnije, najljepše, ali i najbolnije stranice života. Ljubav svog života našla je u sucu Miljenku Pezelju. Petrinja joj je darovala svu toplinu i ljepotu obiteljskog života. 1977. godine radila je u TPC-u u Petrinji. U Sisku su rođena njena djeca, Jure i Janica, njena najveća bogatstva, a kada je došao rat, to je bilo njeno najbolnije razdoblje života. Evo, predsjednik suda, jedini pravi hrabar. Možeš, da možemo. U progonstvu je radila u drugoj ekonomskoj školi i gimnaziji Lucijana Vranjanina u Zagrebu. Po povratku u Petrinju radila je u srednjoj školi Petrinja. Smisao života pronalazi u svojoj unučici Karin. U mirovinu odlazi 2009. godine, ali i dalje prijeko i vrijedno radi u udrugama Hrvatska žena i civilne žrtve Domovinskog rata, te Matica Hrvatska. Najbolje o njoj sude njeni učenici. Boris joj je napisao: "Zanimljivo, vas sam zamišljao kao tipičnog klasičnog profesora književnosti, kao iz nekih romana ruskih klasika. I po izgledu i po ponašanju. A kad sam vidio kuću gdje živite i hol sa starinskim klavirom, starinski prekrivač i petrolejku, slika je postala kristalno jasna. Vi me znate, vama sam uvijek govorio sve, a vi ste slušali, tješili, hvalili, korili i bili prijatelj. Hvala vam." Njena načela života: ne iznevjeriti sebe, biti hrabar i svoj, ono što jesi, biti koristan i učiniti ono što možeš.